Dakle, idemo na iznošenje stajališta u ime klubova zastupnika i nezavisnih zastupnika i prva će u ime kluba govoriti odnosno u ime nezavisnih zastupnika govoriti poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto, izvolite. Dame i gospodo, zaposlenici jednog poznatog europskog trgovačkog lanca koji rade u odjelu hladnjača u distributivnom centru u Hrvatskoj proborave i po 6 sati u prostorijama u kojima je temperatura ispod nule. Pravilo je tvrtke pak da zaposlenik ne smije biti dulje od 2 sata na toj temperaturi. Tako njihovi kolege u Njemačkoj, Sloveniji ili Slovačkoj ili Češkoj ne borave dulje od 2 sata jer je to štetno za zdravlje. U Hrvatskoj naravno isto ne bi smjeli biti dulje od 2 sata, ali s obzirom na nefunkcionalnost institucija, u ovom slučaju Državnog inspektorata, hrvatski radnik trpi, šuti i radi. Zašto medicinska sestra u Hrvatskoj s 20 godina radnog staža zarađuje 800 eura, a isto to radno mjesto u Sloveniji, Austriji ili Njemačkoj plaćeno je dvostruko ili trostruko više? Odgovor je u potpunosti jasan, zato što naše institucije ne rade svoj posao, zato što mediji ne služe javnosti već političko-gospodarskim moćnicima. I zato naši zaposlenici imaju loše uvjete rada, naši mladi lošu perspektivu, a sve to samo kako bi uska šačica HDZ-ovsko-SDP-ovske strukture i njihovih pomagača mogla živjeti kao arapski šejci. Jer netko mora financirati korupciju, a to su prosječni građani. Neki dan je objavljeno da je lešinarski fond Knighthead imao korespondenciju s guvernerom Vujčićem u kojoj guverner HNB-a djeluje kao niže rangirani službenik nekog fonda, a ne kao guverner jedne nacionalne banke. U isto vrijeme objavljeno je da je državno odvjetništvo podiglo optužnicu protiv Ivice Todorića i ostalih 18 suoptuženika jer su pričinili štetu od ni manje ni više nego 18 milijardi kuna. U vremenu pričinjavanja te štete taj Vujčić je bio viceguverner, a poslije i guverner. Da imamo P od pravne države, takva bi šteta morala izazvati generalno pospremanje unutar državnih službi. Od porezne uprave, policije, DORH-a, sudova, do Narodne banke, ali i medija. U vremenu vladavine tog gospodina iz dvorca iznad Zagreba, njegovo se ime pisalo s velikim visokim poštovanjem i pisalo se isključivo pozitivno, jer kritičko propitkivanje hrvatski mainstream mediji ne poznaju. Tako ti hrvatski mediji o Todoriću, Tedeskiju, Sanaderu dok je bio na vlasti, Račanu, Anti Vlahoviću, Plenkoviću, takozvanom sucu Šeparoviću i ostaloj eliti smiju pisati samo u superlativama. Taj jugotitoistički stil je naravno znao pisati o Tuđmanu i o 200.000 maraka, koji, sjetimo se, nisu bili ilegalni, ali o milijardama koji su koruptivni, o tom se ne smije pisati. Zamislite da mediji počnu istraživati taj takozvani Borg ili o Tedeskiju, primjerice o svim novcima mirovinskih fondova koji su dati Tedeskiju. Kad bi mediji o tome istraživali, taj sustav bi se raspao. Da imamo funkcionirajuću pravnu državu, onda Vujčić ne bi bio guverner, ali tada ni banke, ni lihvarske agencije ne bi mogle kršiti europske uredbe i bacati hrvatske građane na ulicu, već bi banke i agencije bile pod kontrolom i morale bi poštivati zakone, a hrvatski građani, oni bi tada bili zaštićeni. Ključ hrvatskog razvoja jest vladavina prava i jednakost pred zakonom, a to je interes ogromne većine hrvatskih građana. Ali isto tako treba reći, to nije u interesu onima koji imaju koristi od sadašnjeg stanja, a to su društveni moćnici koji zbog neprimjene zakona neometano nastavljaju sa svojim rabotama. Primjena zakona podrazumijeva da nema iznimke zato što mi je netko rođak, stranački prijatelj ili drug. Mi Hrvati imamo, kao i svi drugi europski narodi, pravo na konzumiranje zakona. Mi imamo pravo biti jednaki u svojoj državi, koja sve svoje građane tretira na isti način. Nitko nam to pravo ne može uzeti. Nikakva udbaška, duboka država i nikakvi moćnici, koliko god moćni oni bili i na kakav god način oni tu moć stekli. Samo država funkcionalne vladavine prava može stvoriti uvjete za uspješno gospodarstvo i društveni napredak. Zato nam je obveza urediti Hrvatsku kao pravednu državu. A one koje stvaraju kaos i sprječavaju zakonito funkcioniranje državnih tijela, njih treba privesti i treba ih kazniti.
Sljedeći klub zastupnika bit će onaj HDZ-a u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Goran Dodig. Izvolite.